Bože, u pomoć mi gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Nebeski Bože presveti, ti slikaš svjetlom ognjenim, ti kitiš sjajem divotnim, visina jasnih prostorija, ti pališ u dan četvrti, sunčani kolut plameni, Put mjesecu određuješ i crtaš staze zvijezdama. Od crne noći bijeli dan tom svjetlošću razmeđuješ. Mjesecima označuješ kad počinju i svršuju. Iz našeg srca tjeraj noć, operi ljage dušama, odriješi grijeha vezove, odvali teret krivde s nas. Podijeli oče milosti i sine jednak ocu svom što s njim i s duhom presvetim, u kraju vladaš vječitom, amen. Znanje Tvoje, gospodine, odveć mi je čudesno. Gospodine, proničeš me svega i poznaješ, Ti znaš kada sjednem i kada ustanem. Iz daleka Ti već misli moje poznaješ. Hodam li ili ležim, sve Ti vidiš. Znani su Ti svi moji putovi. Riječ mi još nije na jezik došla, a ti, gospodine, sve već znadeš. Sleđa i slica ti me obuhvaćaš. Na mene si ruku svoju stavio. Znanje to odveć mi je čudesno, previsoko da bi ga dokučio. Kamo da idemo duha tvojega i kamo da od tvog lica pobjegnem. Ako se na nebo popnem, ondje si. Ako u pozemlje legnem i ondje si uzmem li krila zorina, pa se naseli moru na kraj i ondje bi me ruka tvoja vodila, desnica bi me tvoja držala. Reknem li, nek me barem tmine zakriju i nek me noć umjesto svjetla okruži, ni tmina tebi neće biti tamna, noć sjaji kao dan i tama kao svjetlost. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Znanje Tvoje, Gospodine, odveć mi je čudesno. Ja, Gospodin, istražujem srca i ispitujem bubrege da bi dao svakom po njegovu vladanju. Jer Ti si moje stvorio bubrege, sad kao me u krilu majčinu. Hvati što sam stvoren tako čudesno, što su dijela Tvoja predivna. Dušu moju do dna si poznavao kosti moje ne bijehu ti sakrite, dok nastajah u tajnosti, otkan u dubini zemlje. Oči tvoje već tada gledahu dijela moja, sve već biješe zapisano u knjizi tvojoj. Dani su mi određeni, dok još ne biješe ni jednoga. Kako su mi Bože naomi tvoji nedokučevi, kako li je neprocjenjiv zbroj njihov, da ih brojim, više ih je nego pjeska dođem li im do kraja, ti mi preostaješ. Pronikni me svega Bože, srce mi upoznaj, iskušaj me i upoznaj misli moje. Pogledaj, ne idem li putem pogubnim i povedi me putem vječnim. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Ja, gospodin, istražujem srca i ispitujem bubrege, da bi dao svakom po njegovu vladanju. U njemu je sve stvoreno i sve stoji u njemu. S radošću zahvaljujemo Otcu koji nas osposobi za dioništvo u baštini svetih u svjetlosti. Ona se izbavi iz vlasti tame i prenese u kraljestvo sina ljubavi svoje, u kome imamo otkupljenje, otpuštenje grijeha. Kristisus slika je Boga nevidljivoga, prvorođenac prije svakog stvorenja. Ta u njemu je sve stvoreno, na nebesima i na zemlji, vidljivo i nevidljivo, bilo prijestolja, bilo gospodstva, bilo vrhovništva, bilo vlasti, sve je po njemu i za njega stvoreno. On je prije svega i sve stoji u njemu. On je glava tijela crkve, On je početak prvorođenac od mrtvih, da u svemu bude prvak, jer svidjelo se Bogu u njemu nastaniti svu puninu i po njemu, uspostaviši mir krvlju križa njegova, izmeriti sa sobom sve, bilo na zemlji, bilo na nebesima. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen u njemu je sve stvoreno i sve stoji u njemu. Kratko čitanje s prve Ivanove poslanice. Po ovom znamo da ga poznajemo, ako zapovedi njegove čuvamo. Tko veli poznajem ga, a zapovedi njegovih ne čuva, lažac je, u njemu nema istine. A tko čuva rič njegovu, u njemu je zaista savršena ljubav Božja. Potom znamo da smo u njemu. Tko veli da u njemu ostaje, valjamo ići putem kojim je on hodio. Čuvaj me, gospodine, kao zjenicu oka. Čuvaj me, gospodine, kao zenicu oka. Sakri me u sjenu krila svojih, kao zjenicu oka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, čuvaj me, gospodine, kao zjenicu oka. Iskaži, gospodine, snagu desnice svoje, rasprši oholice, a uzvisi neznatne. Veliča duša moja gospodina i klik će duh moj, u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oceće me evo, svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni, sve to je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iska za snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Iskaži gospodine snagu desnice svoje, Rasprši oholice, uzvisi neznatne. Radosno se pomolimo vječnome ocu. Njegova je dobrota neizmjerna prema njegovu narodu. Stoga uskliknimo, nek se raduju svi koji se u tebe uzdaju, gospodine. Gospodine, ti si poslao svoga sina ne da sudi svijet, već da se svijet po njem spasi. Daj da njegova slavna smrt u nama donese obilan plod. Nek se raduju svi koji se u tebe uzdaju, gospodine. Ti si svoje svećenike učinio službenicima Kristovim i dijeliteljima svojih otajstava. da im vjerno srce, znanje i ljubav. Nek se raduju svi koji se u tebe uzdaju, gospodine. Onima koje si pozvao na divičanstvo radi krađestva nebeskoga, daj da u nepokolebljivoj vjernosti idu za sinom tvojim, Nek se raduju svi koji se u tebe uzdaju, gospodine. Ti si u početku stvorio muškarca i ženu, sve obitelji čuvaj u iskrenoj i vjernoj ljubavi. Nek se raduju svi koji se u tebe uzdaju, gospodine. Ti si čovjeka oslobodio od grijeha po Kristu u žrtvenom prinosu, daj se im pokojnicima otpuštenje grijeha. Nek se raduju svi koji se u tebe uzdaju, gospodine. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svak danji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Spomeni se, gospodine, dobrote svoje, ti si gladne nasjeti o dobrima nebeskim, daj izobilje svojim obaspi nas koji smo potrebni Tvoje pomoći i Tvog bogatstva. Po gospodinu našem Isusu Kristu Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljamo gospodina. Bogu hvala.